Zašto bi neki mladi čovjek koji sad ima 25 godina ili 30 ostao živjeti i šta on može očekivati tamo ako ostane? Znači to je poanta. znači nije stvar samo se gradi neku kuću i stan i sad daj nekom kontejner da on živi. Šta će neko ako ostane tamo? Da. Ok, penzioneri, oni će čekati smrt, ajmo reći, mislim, da. Ne znaš. Ovaj, ali šta je neko, neko od mlađe generacije, šta će ti ljudi raditi tamo pobogu? Neće raditi ništa konkretno neće raditi ništa, bit će svi socijalni slučajevi ako bude ovako kako je sad, bit će socijalni slučajevi. Jer zapostavljeno je sve, ne znam i u, počevši od sporta, ekonomija da ne govorimo, mislim, to je sve u tragovima. Ali ovaj. E, e Mladi ljudi sad imaju, imaju nekakvu druge mogućnosti. Otići van i. E, Nudim se taj široki prostor, tipa, ne znam, biti šljake negdje vani i tak. Jer u Petrinji budućnosti nema. To je sigurno, ovaj, možda ja sad tako brutalno, brutalno to govorim, volim tako brutalno i reći, da eh, ne vidim pomak, ne znam, da, da se neko interesira, da tu pokrene se nešto, da... da ovaj, dođe netko investirati u nešto, jer ovaj potres se treba, da, mogu se još bolje iskoristiti. Mislim, glupo je reći da potres možeš iskoristiti, ali da se nekako pokrene uz, uz sve to što nam se dogodilo, da sad kaže sad je dosta, sad idemo dovesti ljude koji će tu raditi, ima se novaca i uz to sve pokrenuti još ovo što je svih tih 25 godina zapostavljeno. Znači, ali ja ne vidim tu da će doći nekakva ozbiljna firma, da će doći tu 500 ljudi, ne znam, raditi, obnavljati, ostati u Petrinji, prenoćiti, da će raditi pizzerija, da će restoran, da će, ne znam, dvorane i tako. Mi smo svi doci toga da non stop, evo, pogotovo na tim mrežama vidimo da je nek obitelj odselila na more. Ovi su ošli u Njemačku, nekakvi podrška u gradu Petrinji iz ovog grada, iz onoga, ali ti ljudi neće ostati. Neće se više nikad vratiti u Petrinju. Ti si mi malo prije rekao da u Petrinji da je ostalo 200 ljudi. Je li to karikirano ili... <laughs> pa ne mogu i prebrojati koliko je ostalo, ali... Jasno, jasno, ali da, otprilike da je takav dojam... Ovaj... Pa takav je dojam u biti da čak i nekad i manje ljudi, on imaš dojam da nema nikoga. Stvarno da nema nikoga po danu. Nekako i se to i funkcionira, ovaj zujiš, imaš svoji nekakvi privatnih obaveza, malo trening, ovo ono, pa vidiš nekoga, a uglavnom da je, da je ne polu nego 90% prazan grad, definitivno je baš ono pustoš, nema ljudi. I ovaj, možda sam i pogodio čak cifru, 200. Da, isti.